znači da dođemo do pozitivnih spremnika. Znači ono što smo najavili prije godinu dana jest da ćemo ugraditi u centru grada podzemne spremnike. Rekli smo oko 150, a izveli smo 143 podzemna spremnika. Oni se nalaze, kao što možete vidjeti, na 39 lokacija. Još imamo 11 lokacija u pripremi. Podsjetit ću vas da je Ljubljana u centru grada svoje podzemne spremnike postavljala 10 godina. Tako da smo mi cijelu proceduru, uključujući ugradnju, javne nabave, projektiranje, izvođenje radova, ovaj dio uspjeli riješiti u nekakvih godinu i pol, dvije. Tu imamo još nekoliko mjesta u samom centru grada u zoni postavljanja podzemnih spremnika kako je definirana odlukom gradske skupštine, gdje još trebamo postaviti podzemne spremnike. I ono što mogu najaviti jest, znači ovo su inače lokacije, na svakoj lokaciji su tri, ali u zadnje vrijeme i po četiri podzemna spremnika. Vidjeli smo da negdje ti kapaciteti podzemnih spremnika nisu dovoljni, tako da smo počeli dodavati četvrti podzemni spremnik. I isto tako smo počeli staklo, znači micati zelene otoke iz centra grada, uključujući i zvona za staklo i podzemne spremnike koristiti isto tako i za odlaganje stakla. Tako da ono što je cilj, da uskoro nemamo nikakav, ni jedan zeleni otok u centru grada, u povijesnoj jezgri, da sve bude u podzemnim spremnicima, da nemamo niti zvona, niti zelene otoke, nikakve spremnike na javnim površinama i da to bude čisto i uredno. E sad, ovdje možete vidjeti svih zapravo 39 lokacija, znači imate fotografije svih podzemnih spremnika, svih setova koji su postavljeni, svako to može vidjeti gdje se oni nalaze na interaktivnoj karti, kako izgledaju, gdje su postavljeni itd. itd. I ono što bi tu još najavio kao novost jest da trenutno smo pri završetku javne nabave za kupovinu još 200 podzemnih spremnika. Znači, jedan razlog je da popunimo ove rupe koje još imamo, posebice u Donjem gradu, na nekoliko mjesta. S druge strane, ćemo proširiti zonu ugradnje podzemnih spremnika na još tri mjesna odbora koji su bili nekakav logičan nastavak povijesne jezgre, međutim u odluci u konzervatorskoj podlozi oni nisu bili obuhvaćeni u povijesnu jezgru grada. Radi se o mjesnom odboru Matka Laginje, mjesni odbor Pavla Šubića te mjesni odbor Kralja Zvonimira, tako da ćemo u ta tri mjesna odbora koji graniče sa zonom podzemnih spremnika na istoku, proširit ćemo se na istok i tamo ćemo isto ugraditi podzemne spremnike, a isto tako ćemo na zapad se širiti na način da ćemo obuhvatiti Ilicu do Črnomerca. Znači, podzemne spremnike ćemo ugrađivati uz Ilicu, zato što želimo maknuti sve javne spremnike, a polupodzemni spremnike su preglomazni još jednom. Preveliki su iznad zemlje za sam centar grada i povijesnu jezgru. Tako da ćemo od Trga Franje Tuđmana do Črnomerca, taj dio koji je sad bio izvan zone podzemnih spremnika, tamo ćemo isto proširiti zonu i postaviti u bočne ulice na Ilicu podzemne spremnike, kako bi u potpunosti makli apsolutno sve kante sa Ilice kao glavne ulice sve do Črnomerca.